Pozdrav, dobar dan. Još jedan podcast intervju i danas je sa mnom Fran Peterlin, osnivač prve sportske agencije na Balkanu za brendiranje sportaša, Upgrade Sports Agency, s ciljem da pruži puni servis brendiranja kao i usluge sportskog marketinga prema klubovima i savezima uz same edukacije, a ujedno i profesionalni igrač odbojke u prvoj odbojkaškoj ligi. Dobrodošao, Fran. Dobar dan, hvala što si me zvao, Darko, i drago mi da ćemo danas malo popričati o svemu vezanom u sportu. Hvala tebi. Ako sam dobro razumio, više se sad koncentriraš na ovaj dio uz brendiranje sportaša, u tom smjeru ideš. Pa da, mislim, ja još uvijek se predstavljam kao da sam profesionalni odbojkaš. I svi me znaju zapravo. Pa, vidio sam te da igraš, pa onda da, još uvijek znači nijesi. Kad smo igrali protiv Varaždina i drago mi je da smo onda i pobjedili, ne da me vidiš kako gubim. Ali da, ja se još ono predstavljam kada sam profesionalni sportaš i ono, većina ljudi me zna kao odbojkaša jer sam već pola života, više od pola života sam u odbojci. Ali kako sam se vratio u Hrvatsku prije, znači danas je godinu dana od kad sam pokrenuo Upgrade. Znači danas, na današnji dan sam objavio javno da kreće sve to, uopće nisam ni razmišljao o tome. Super, jubilej onda. Da, jedan prije godinu dana sam se vratio u Hrvatsku i odlučio da ću nekako odbojku staviti u drugi plan, a krenuti sa tom agencijom, jer mi je cilj bio da dok još igram odbojku da pokrenem neki biznis koji će nakon sportske karijere mi donositi neku zaradu. A ako i ne uspijem u tom nalogu, barem ću imati iskustvo da se ili negdje zaposlim sa nekim iskustvom ili da pokrenem nešto novo. Evo, to mi je bio neki cilj i to je to. Pola svog života si proveo u odbojci, profesionalnoj odbojci. Gdje si sve igrao, koliko sam čuo, bio si i u reprezentaciji, trenutno ne, ali bio si dugo godine u reprezentaciji. Da, ja Hrvatske. Sam zapravo 10 godina, 2011. kad sam imao 17 godina sam prvi put pozvan u reprezentaciju i tada sam bio do, ajmo reći, korone, sam bio u reprezentaciji na svakom okupljenju. U međuvremenu sam, kako sam iz Zagreba, svi od ovdje kreću iz mladosti, iz kluba, odbojkaškog kluba Mladost. I nakon toga sam 7 godina bio na zemljstvu, to je znači Švicarska, Grčka i 4 godine Slovenija. U Švicarsku sam se vraćao u 2 navrata i ono stvarno mi je bilo super. U Grčkoj sam bio 1 godine i to je bila zapravo najteža sezona meni psihički, a i ono, najveća liga bila. Tako da sam se tamo i dosta napatio, živio sam na jednom otoku gdje je odbojka popraćen sport dosta i onda je dosta veliki pritisak kad se gubi, na primjer. Na kraju smo i opravdali te očekivanja kluba i otoka, bili smo treći u Grčkoj ligi, što je bio i uspjeh za taj klub. I nakon toga sam se preselio u Sloveniju, malo bliže kući, gdje sam mogao svaki vikend skočiti do Zagreba i gdje mi je bilo, baš mi odgovaralo, to zato sam i ostao 4 godine, baš mi odgovarala i liga i dobro sam se snašao i u klubu i u ligi sam, evo, dobro sam igrao, imali smo neke dobre rezultate, tako da mi je ono, zapravo nakon 4 godine malo bilo žao otići iz Slovenije, ali neki životni put me vratio nazad u Hrvatsku, oženio sam se i manjak možda neke ambicije da idem dalje u smislu da razvijem svoju odbojkašku karijeru, da ja pokušam naći klub u Francuskoj ili u nekim jačim ligama. Vratio sam se u Hrvatsku i pokrenuo sportsku agenciju Upgrade, a zapravo na ideju sportske agencije Upgrade sam došao kad sam bio u Grčkoj. Tamo je meni, pola moje ekipe imalo nekog, igrači su imali ili neku agenciju ili nekog čovjeka, frenda koji im je pomagao oko organizacije, znači pomaganje oko društvenih mreža, oko organiziranja nekih intervjua ili gostovanja u podcastima, dogovaranje nekih sponzorskih ugovora, odnosno suradnji. I zapravo nakon te sezone sam skužio, aha, ovo je zanimljivo, toga nema u Hrvatskoj, mi smo sportska nacija, zašto to ne bi neko pokrenuo u Hrvatskoj, na primjer ja ili neko drugi, ali meni se svidjela ta ideja, ja sam završio sportski management i to je nekako, to je nekoj moj domeni,
ali sam nakon Grčke još otišao u Sloveniju gdje sam igrao 4 godine. I zapravo je ta ideja ono cijelo vrijeme sazrijevala. Ja sam ono, u jedno vrijeme sam je stavio po strani, ali nakon ono 2 godine sam shvatio da će se vjerojatno vratiti u Hrvatsku ubrzo. Ja sam počeo raditi, još dok sam igrao odbojku u Sloveniji, sam ja počeo raditi na daljinu za jednu marketinšku agenciju, gdje sam htio steći malo nekog praktičnog znanja vezano za marketing, društvene mreže i sve kako to sve funkcionira u praksi. I kad sam se vratio u Hrvatsku, budući da ono, potpisao sam tu u taj klub Centar Metal kod Čakovca iz Nedelišća, i potpisao sam tamo i ono, budući da još zarađujemo od odbojke, rekao sam, ajde pokušati okrenuti tu agenciju i nešto vezano za sport, jer mene ne zanima marketingu, ne znam, da postavljam reklame ili da radim web shopove za neke tajice ili ne znam, za razglas ili rasvjetu ili za neke firme ono, random, nego mi ono, htio bi ostati u sportu. I onda sam rekao, ok, još zarađujem od odbojke, ajde idem pokušati nešto vezano u sport. I tako sam ja onda osmislio taj neki koncept te agencije, koja je zapravo nju je core business brandiranje sportaša, ali onda sam htio da još, budući da sam i sam sportaš i znam što sportašima fali ili treba, onda sam dogovorio neke partnerske suradnje sa nutricionistom, fizioterapeutom, kondicijskim trenerom i mentalnim trenerom, gdje je bio zapravo nama cilj, odnosno htjeli smo kada sportaš dođe u agenciju da može okupiti cijeli tim oko sebe, da on misli o sportskim svojim izvedbama, a mi ćemo misliti zapravo o svemu ostalom. To je možda bilo malo utopijski za početak, jer sportaš ipak ima, ne znam, ako igra u nekom klubu, ima već fizioterapeuta, kondicijskog trenera, pa mu ne treba možda nešto sa strane. Ako se agencija dovoljno razvije, bude na nekom glasu, da će ovdje sportaši doći meni i pitati, e, imaš dobrog nutricionista, što se i događa s vremena na vrijeme. Ali shvatio sam da sportaš, ako želi kondicijskog trenera, on će ići direktno kondicijskom treneru. Neće ići preko agencije. Iako preko agencije bi mu bilo najjeftinije, ajmo reći, jer nemam nikakvu proviziju toga, nego samo želim da zapravo, to je zapravo dodatna usluga koja agencija nudi sportašu. Da, znači super zamišljeno, kao cjelokupna usluga, sve od brendiranja do usluga. I super mi je ovo što si spomenuo da si u stvari vidio da postoji neka nedostatak te ponude u Hrvatskoj koja se u stvari vidi vani, budući da si igrao internacionalno, vidi se okolo da se to i koristi i koliko to ima u stvari sportašima. Te sad krenuo na taj način isto i to provoditi i u Hrvatskoj. Ajde, odbojka, vjerovatno ovo što si rekao, u Grčkoj je sport koji je možda popularniji, kod nas su možda neki drugi sportovi popularniji, ali stvarno mi je interesantno da koliko god da toga ima vani, da treba tek započeti taj dio brendiranja sportaša, ne samo u odbojci, nego u svim ostalim sportovima u Hrvatskoj. To je istina. Zapravo meni je najviše dala neki vjetar u leđa kada je američki onaj NCAA, to je krovna organizacija za koleđe, objavila, odnosno ukinula zabranu da sportaši na koleđima mogu zarađivati od svog imena. Znači da mogu imati sponzorske ugovore, da mogu prodavati dresove sa njihovim prezimenima. I prije, recimo, ne znam, sportaši koji su na nekom koleđu nisu smjeli imati sponzorski ugovor, nisu smjeli dobiti tenisice od nekog sponzora. Valjda su, oni su htjeli... Pretpostavljam da je kod njih sponzor u stvari sam koleđ, to je škola za koju igraju. I tu je malo onda sukob interesa. To je istina, ali nisu zbog toga htjeli. Oni su htjeli kao zaštiti da ne mogu biti profitabilni, da ne mogu zarađivati još dok su na koleđu. Jer evo, ima primjera, ne znam, sportaša, NBA igrača, recimo braća Ball, Lonzo Ball i ekipa. Oni su imali sponzorske ponude već dok su bili na koleđima, ali oni nisu smjeli potpisati to, iako su već bili zvijezde, znalo se da će ići u NBA i da će biti prvi pik, ali nisu smjeli potpisati. No, oni zapravo su gubili godišnje milijune, jer su oni mogli potpisati te milijunske ugovore. Sad se to otvorilo, znači ukinuli su tu, ajmo reći, zabranu, i tamo je nastala poplava tih
agencija ili znači, zanimanja za osobno brendiranje. Svi sportaši na koleđima se sad trude pronaći svoje ime, odnosno unaprijediti svoj osobni brand kako bi našli, ne znam, sponzora ili takve neke stvari. I to vjerujem da će se preliti u Europu još više, a onda i na Hrvatsku. Jer sve, kod nas sve dolazi sa nekim vremenskim odmakom i onda možemo to očekivati za par godina i meni je bio cilj zapravo da se tu pozicioniram, da ljudi čuju za mene, da ljudi već unaprijed čuju za to, jer ja sam puno vremena trošio na početku na zapravo objašnjavanje ljudima šta je to, a onda kad mi se sportaš javi, kad otprilike zna šta je to, mi se javi i onda ja njemu objašnjavam zašto je to za njega dobro. I zato ja na svakom predavanju koje radim i na ovoj branding akademiji koje ćemo vjerojatno spomenuti kasnije, ja pokušavam objasniti benefite sportašima, koje sportaš benefite ima od osobnog brendiranja. Ja sam ih izdvojio uvijek, imam 5 nekih benefita i sada, hoće li to sportašu biti dovoljno da krene u to, da se posveti tome ili neće, to je druga stvar. Ali barem da mu predstavim koje on benefite može imati od toga, a onda kasnije na njemu da li će on to početi primjenjivati ili da li će on angažirati agenciju ili će pitati frenda možeš li pomoći oko društvenih mreža ili hoćeš mi naći neki napisati objavu za medije ili tako neke stvari. Tako da najvažnije je sportašima da oni shvate zašto je to za njih dobro, a onda lako oni uzmu ili mene ili nekog drugog da im pomognu oko toga. Tu je važan ovaj element edukacije, šta je u stvari potrebno i objasniti sportašima i ostalima čemu to služi. I ovo mi je odličan primjer koji se naveo u NBA da postoji i budući da smo, ajmo tako reći, svjetski poznata sportska nacija, koliko misliš da je u stvari potencijal unutar Hrvatske, ali i van Hrvatske za ovakva sponzorstva gdje bi agencija kao tvoja mogla pomoći sportašima da se bolje probiju i da u osnovi lakše žive kroz sponzorske ugovore i ostalo? Pa mislim da je veliki potencijal, ali uvijek naglašavam da glupo je osloniti se na sponzorske suradnje, jer ti zapravo ovisiš o milosti sponzora, hoće li oni tebi dati 2 tenisice ili 4 tenisica, uvijek je bolje možda se osloniti. Dobro, čekaj, sad se govori o milijonskim ugovorima, kakve jedne tenisice? Ne, u nekim našim okvirima može biti milijonski ugovori, ali može biti, ne znam, 10 tisuća ili 100 kuna ili parovi tenisica ili tako nešto, ali važno je da oni krenu graditi osobni brand, a mogu onda kasnije i monetizirati, znači u smislu pokrenuti možda ili klub ili kamp kojim će možda naplatiti svoj osobni brand, znači njihovu neku zajednicu koju oni zapravo naprave oko sebe. A i druga stvar je, recimo primjer Petar Đirlić, klijent odbjegač koji igra u Italiji, evo sad se bori za najboljeg skorera lige, kako je on meni zapravo došao, postao klijent. On se meni javio možda 2 tjedna nakon što sam krenuo, vidio na Facebooku da ja tamo nešto pišem. Ja mi se javio i rekao da bih htio postati klijent, da bih htio početi raditi sa mnom. I ja sam pitao, zanimalo me kako to, kad sam mislio pokrenut ću agenciju. Ne bi nikad njega rekao da bi on htio raditi išta sa društvenim mrežama, jer ima zatvoren profil na Instagramu, objavljivo je objave jednom u 2 mjeseca i ništa posebno. I on je rekao da igra sad, bori se za prvu postavu u tom klubu i odigra stvarno dobru utakmicu, napravi, ne znam, 30 poena, a njegova zamjena uđe i napravi 2 asa i ranac u tom slučaju je bio. I klub nakon utakmice ne reže vide i slike od mog Petra, koji je napravio puno više poena nego od tog Iranca, zato što Iranac ima 80 tisuća pratitelja na društvenim mrežama. I on ih hoće, znači, svoju neku vidljivost povećati, znači klubsku vidljivost povećati u svijetu, u Iranu, u Italiji, jer njima više, on je taj Iranac više marketinški isplatio u odnosu Petra. I onda je on shvatio da potencijalno može izgubiti
ne znam, ugovor u klubu, možda neki bolji ugovor u nekom drugom klubu, tako da ne tiče se samo sponzorstva kao benefita osobnog brendiranja, nego tu je zapravo i u karijeri, karijera ti se može kretati u nekom drugom smjeru. Više nije tajna da i u nogometu, u košarci, rukometu, u odbojci, nije tajna kada ga recimo klub bira između dva igrača kojeg će potpisati recimo za sljedeću sezonu. Iako taj igrač ima podjednaku statistiku, recimo ima 50% napadu svaku utakmicu prosječno i ne znam, jednako su talentirani i sve to, oni će gledati ko je jači na društvenim mrežama, ko ima jači osobni brend, jer oni ga mogu više, ajmo reći, naplatiti. Ko što je Cristiano Ronaldo sada otišao u Al Nassr, oni su sigurno isplatili njegov ugovor i te puste milione koje su platili za njega i za njegovu plaću. Oni su isplatili na prodaji dresova, na prodaji sponzora, znači u traženju sponzora oni mogu reći, evo, Cristiano Ronaldo je kod nas i on je nama produžena ruka u nekom marketingu. Da, vidiš, vrlo interesantan podatak. Uopće nisam to mislio na taj način da tako velim, sportaši više čak niti sa svojim rezultatima ne utječu toliko na svoju karijeru, nego i kroz svoj osobni brend, da li na društvenim mrežama, da li možda i kod sponzora ili drugdje, imaju u stvari veze kako to izgleda u njihovoj karijeri. I s te strane, znači, osobno brendiranje sportaša je postalo izuzetno važno. Ti normalno pomažeš u tome i koja je, ajmo reći tako, razlika kod brendiranja sportaša i poslovnih ljudi koji također brinu o svom osobnom brendu? Pa, u principu, u teoriji nema tu neke prevelike razlike. Ono, svako, znači, sportašima je sport isto posao. Tako da oni hoće kroz svoju neku vidljivost, hoće prikazati što oni rade na terenu, kao što i poslovni ljudi hoće prikazati njihove rezultate i što oni rade u poslovnom svijetu. Naravno da je lakše možda sportašima, imaju neke vidljive rezultate, osvojili su nešto točno, imaju statistiku, svaku utakmicu, prate ih fotografi ove marketinške ekipe i prate svaki njihov korak, na primjer. U poslovnom svijetu je ipak to možda, ok, imaju neke rezultate i mogu imati neku statistiku, ali neće niko napisati u novinama Darko je imao u zadnjih godinu dana 100 snimanja, a neko će napisati Petar je imao u zadnjih godinu dana 100 utakmica na kojima imao 50% prolaza prosječno i ti ćeš moći graditi na tome neku priču. Znači, osobni brend je zapravo stvaranje priče o tebi ili ja kad radim o nekom drugom. Znači, stvaranje priče o nekome, da li je to se temelji na rezultatima ili na ekstravaganciji sportaša, da li je on good guy, bad guy, family guy. Znači, svako gradi neku svoju priču. Isto je, mislim, slično u poslovnom svijetu, ali ja sam se fokusirao na sport i sportaše jer možda njih više razumijem. Da, verujem, to su ipak te razlike, da čak i klubovi na neki način utječu i na taj osobni brend. Ovo što si spomenuo, da neko ako ima 80.000 pratite na Instagramu, da će radije njega malo gurati ispred i da čak o tome ovisi njegova karijera, možda ne čak toliko i o sportskim uspjesima. Meni je zapravo i cilj osvijestiti klubove, da budu svjesni da je njima u interesu da sportaš gradi osobni brend. Znači, ja pokušavam isto i preko klubova doći do sportaša, jer često sam to objašnjavao da, ne znam, ako klub ima 5000 pratitelja na društvenim mrežama i sad imaju oni 10 igrača koji imaju svako po 1000 pratitelja, znači to je 15.000 pratitelja direktno i indirektno do kojih oni kao klub mogu doći. Sada, ako će oni surađivati sa tim sportašima i ulagati u njih, teško napraviti profil od kluba sa 5000 na 100.000. Ali lakše napraviti da svaki od tih igrača dođe do 5000 followera, pa će imati sve skupa veći utjecaj na javnost. Znači, imat će veći doseg,
ako se to dobro koordinira, to može biti veliki benefit za klub. Znači, to klubovi bi trebali iskorištavati. Da, naravno, ima smisla, možda neko ne prati sam klub, ali prati igrača i ako najavi za neku utakmicu ili za nešto, će na osnovu najave doći, a ne čak klub općenito ni ne prati, nego mu interesantnije ovaj dio. Sad je češće da ljudi prate, znači, osobe, znači kad im se vide lice, nego klub koji je kao pravna osoba koja stoji za klubovi, se pokušavaju što više sportaše gurati u prvi plan, da im se vide lica, ovo ono, znači da imaju neki kao doticaj privatni sa, odnosno osobni sa pratiteljima, a ne da klub izvještava o nekoj utakmici bez nekih emocija i to. Isto je kad je sad i bilo... Samo čiste statistike, podaci, to nije interesantno. Na Vrednik Akademiji jedan predavač je Damjan Rudež, ovaj bivši NBA igrač, i pričao je ono kako to NBA izgleda, da, ajmo reći, Philadelphia ima, ajmo reći, 20 milijuna pratitelja na društvenim mrežama. Ali sam James Harden ima 100 milijuna. I sad ti reci ko je bolji, ono, oni, ko je opinion maker u Americi, u košarkaškom svijetu nekom, ili općenito u svijetu. Da li je to Harden sa 100 milijuna kao lice, ili Philadelphia kao jedan klub koji je stvarno jak i brand je oko njega jak, ali sve više ljudi prate, uvažavaju neka mišljenja od sportaša, influencera i svih nekih ljudi koji su zaslužili, ajmo reći tako, njihovo povjerenje ili njihovo da oni mogu utjecati na njihov decision. Da, sama osobnost njihova i kakvi jesu, općenito ih ljudi prate radi njih, ne možda radi kluba, ovo što se spomenuo, da Ronaldo je prešao negdje, ljudi neće možda na kraju pratiti uopće taj klub jer je pite Boga gdje, ali njega će i dalje pratiti i sve što radi, i na taj način čak dodatno će klub profitirati jer će se možda zainteresirati dodatno ljudi za taj klub. Evo još jedan konflikt, recimo Mo Salah, Egipćanin, onaj nogometaš koji sad igra u Liverpoolu, kada je prešao u Romu, znači to je bilo prije 5-6 godina već, Roma na društvenim mrežama je imala više pratitelja iz Egipta nego iz Italije. Što govori zapravo o osobnom brendu Salaha, koji je on zapravo utjecaj napravio na percepciju Roma u Italiji, u Egiptu i općenito u svijetu. Čak nevezano uz rezultate, sve koliko je dodatno doprinio klubu samo i time što vjerojatno je od naručivanja majica i svih dresova i sličnih stvari koje dodatno utječu na profit. Da, to, sve se to veže, sponzorski ugovori, prodaja ulaznica, prodaja dresova, prodaja svih tih nekih suvenira, sam njegovo ono pojavljivanje na konferencijama, veći utjecaj na javnostima, znači više će možda novinara doći na konferenciju, više će ljudi pratiti općenito u Egiptu, u svijetu, klub Romu, kada je on došao, a ne prije toga. I s te strane, kako u stvari bi definirao prema kome ide prvenstveno osobni branding sportaša, ako gledamo prema nekoj poslovnoj osobi, osobni branding te osobe ide prema potencijalnim klijentima. Da li su kupci usluga, da li su kupci proizvoda i slično. Ovdje je malo, rekao bih, kompleksnije. Da li taj osobni branding sportaša ide prema fanovima, da li ide prema sponzorima ili prema klubovima? U kojem smjeru je prvenstveno usmjereno to? Zapravo je to kombinacija svega, jer ti zapravo ideš prema fanovima. Ako imaš puno fanova vezano za odbojku, uzet ćete sponzor, recimo ASICS, koji je zadužen za odbojkašku opremu. A ako ti imaš odbojkaške fanove, na primjer, ja sad govorim u odbojkaškom primjeru, ako imaš odbojkaške fanove, uzet ćete neki bolji odbojkaški klub. Znači, nećete, ako ti imaš ti si Hrvat, imaš fanove koji su većinom iz Kine, nije bitno Italijanima da li ti imaš fanove iz Kine. Njima je bitno da ima tu neke fanove na koje će oni moći imati utjecaj.
I zato sportaši... Da, recimo sad primjer čisto Crow Cop u Japanu, koji je puno veći, možda čak negdje i tu. Da, da. Znači, on ima većinom tamo fanove. Mislim, mi smo svjesni njegovog utjecaja u Japanu, ali i u svijetu, pa ga mi respektiramo jako, ali ima tu i puno sportaša koje, recimo, Igor Omrčin, sad ja samo pričam o odbikaškim nekim primjerima, ali Igor Omrčin je naš najpoznatiji... Tu si doma, tako da pače, normalno. Naš neki odbikaš. Nije toliko poznat u Hrvatskoj, ne znam da ti znaš, ali u Italiji on je tamo, ono, u rangu Dotija, mislim, jako je poznat i cijenje i to, ali kod nas nije toliko. Tako da, zapravo, cilj je sportašima, znači, ići prema fanovima, ako se odbikaš, odbikaškim primarno, sekundarno prema sportskim fanovima, a tek tercijarno prema hrvatskim fanovima ili svjetskim fanovima ili italijanskim fanovima. Znači, možda ima neka ta tri stupnja, a onda se na to vežu ako imaš primarno fanove iz Hrvatske ili primarno fanove iz Italije, onda tražiš i italijanske ili hrvatske sponzore i prema tome se, ajmo reći, prilagođavaš. U sportskom smislu, u odnosu na poslovni građenje osobnog brenda, je možda lakše, važno je da fanovima ti predstaviš neki svoj dan. Zapravo ti da predstavljaš svi koji te prate, oni te zapravo prate jer oni hoće možda biti kao i ti, igrat kao ti ili si im zanimljiv zato što svaki put prije utakmice objavljaš neke smiješne videe iz slačionice ili ne znam, oni hoće saznat šta ti jedeš prije utakmice ili šta jedeš prije treninga, šta radiš prije jutarnjeg treninga, šta radiš u slobodno vrijeme. To poslovni ljudi ne objavljuju, ali u sportu mislim da je važno da se približiš što više fanovima, da ti njima prikažeš, ajmo reći, neki svoj dan, neki svoj ritam, kako bi oni mogli se ili poistovjetiti s tobom ako su u nekom tom istom rangu, ili ako su neki mlade nade, pa onda oni mogu vidjeti, ono, možda žele postati jednog dana kao i ti, i onda žele vidjeti šta ti to točno radiš, da bi mogli oni postići tvoju razinu. Da, i tu vidim svakako onak razloge zašto sportaši bi trebali taj dio naglašavati, koliko su fanovi vezani uz to. Nije samo dođeš na utakmicu, pogledamo te i ok, to je to, nego kako u stvari dođeš do tih rezultata, što radiš kroz cijeli dan da u stvari dođeš i da to nije samo tih možda sat vremena, sat i pol, dva sata na utakmici, već je to cijeli dan koji ti je potreban svakodnevno 365 dana u godini da dođeš do te utakmice koju je, rekli bi onako, možda 5% na kraju cjelokupnog posla, da, ljudi, gledano vremenski. Ljudi samo uglavnom vide utakmice i da li ti odigraš dobro ili loše. Ne vide da li si ti možda bio ozlijeđen tijekom tjedna pa nisi trenirao tjedan dana. Ne vide da li si ti možda u lošoj formi ili si nešto krivo pojao pa ti nije bilo dobro tjedan dana jer te bolio želudac. Ljudi to ne vide. Oni samo vide da si ti bio na terenu i da si odigrao ili dobro ili loše. Ako ti njima predstaviš kako se ti boriš sa tim ozljedama, kako ti radiš neku regeneraciju, pa kad neko ima istu ozljedu kao ti, onda će možda poslušat, pitat će te za savjet ili će vidjet da je ovo zanimljivo, možda ću pokušat kao i on se poraditi od te ozljede. Znači, važno je predstaviti ljudima kakav si, ljudi vole emociju, znači isto kao što ćemo pričati vjerojatno i kasnije, i kroz video, i kroz slike, i kroz sve je najvažnija neka emocija, da se ti poistovjetiš sa ljudima i da oni osjete šta ti razmišljaš u tom trenutku, šta ti osjećaš u tom trenutku. I zato je važno na utakmicama i na treninzima se stalno objavljuju neke slike i videi, zato što prenosiš fanovima, zapravo svojim braciteljima, šta ti radiš. Ne može, teško je pisati blog i napisati, možeš iznijeti svoje osjećaje, ali ipak mi smo vizualna bića i puno bolje nekako osjetimo taj feeling, ne znam, tijekom utakmice, ako se ti veseliš, puno bolje možeš objasniti kad vidiš sliku, nego da ja napišem, bio sam jako sretan tijekom utakmice kad sam napravio taj poen. I zato je važno da ono, marketing je otišao u tom smjeru da se vide i slike, u zadnje vrijeme pogotovo vide i se dosta guraju jer možeš ti ono jako realno objasniti svoje emocije. I naravno to da
čovjek nije, to je sportaš, nije mašina, nije robot da samo odradi to što ima, nego normalno da ima emocije, da ima svoje ups and downs kroz dan i na samom terenu, da tako velim. S te strane, veliš, dosta je važno i fotografije, video kao vizualni dijelovi. Koji dio što se tiče brendiranja bi rekao da je najvažnije? Ono što, recimo, mediji popraćuju, da li direktno na utakmici, što realno ni nemaš toliko utjecaja ako te neko iz režije uhvati da si u nekoj akciji super, na primjer kod prijenosa ili možda nešto svoje izrežirano, da tako velim, gdje možeš djelovati na svoj osobni brend. Koji dio bi tu ovdje bio važniji? Pa da, zapravo jako je važno da fotografi, snimatelji ulove tvoju neku emociju, jer ti onda određuješ, ti imaš recimo fotograf tijekom utakmice slika i slika tvojih 10 slika. I ti sad ako hoćeš svoj brend usmjeriti u tome da ljudi osjete tvoju emociju ili da žele vidjeti kad si ti tužan ili sretan, onda ćeš ti objaviti sliku gdje si tužan, ako želiš da budeš ono neki depresivni tip. Ako želiš da budeš neki ono karakteran tip, ti ćeš objaviti sliku, ako te naravno fotograf uhvati u tom trenutku, gdje si ti ono se hoćeš potući sa nekim drugim. Znači, svako gradi svoj osobni brand u nekom svom smjeru. Ja volim, ne znam, slike iz neke akcije gdje sam ono, najvažnije recimo da si možda u fokusu, jer ne volim, mislim, ljudi vole recimo lajkat slike kad si, ako prate mene kao osobu ili nekog sportaša, vole tamo kad si ti u fokusu, a ne možda kad si ti ne ide u rubu ekrana. Vole isto recimo ako želiš pokazati neki ekipni duh, team spirit, onda neka slika gdje ti slaviš poen sa ekipom. Slike su jako važne, ali sve više i više su videi u sportu važni, gdje ti možeš ono realno prikazati svoje reakcije poslije recimo osvojenog poena, ili reakcije kad izgubiš poen, ili reakcije kad neki tvoj igrač zezne poen. Isto je dosta smiješno, važno da ljudi vide kako se ti nosiš možda sa pritiskom. Tako da fotografije i snimke su jako važne, budući da su ono, društvene mreže popularne i preko društvenih mreža zapravo sportaši najviše grade i odnosno sami mogu utjecati na izgradnju svog osobnog brenda. Jer ti preko medija ipak možeš ti slati objave za medije, možeš biti dobar sa medijima, ali oni uvijek mogu napisati neku svoju priču iz nekog svog ugla. A ti na društvenim mrežama pišeš svoju priču iz svog ugla. Znači, što ti osjećaš tijekom utakmice ili tijekom dana, sve iz svoje perspektive. Tako da ti određuješ u kojem smjeru ćeš graditi osobni brand, da li ćeš to biti family guy pa ćeš objavljivati slike sa obitelji, često ne znam kako ti je došla čer ili sin ili žena poslije utakmice pa vas je neko uhvatio u kadru i takve neke stvari. Ako želiš graditi brand da vas je ti bad guy, onda ćeš objaviti sliku gdje se tučiš s ljudima. Mislim, ili si nešto riječkaš s ljudima. Tako da društvene mreže su jako važne za izgradnju osobnog brenda, a onda naravno slike, videi, ne znam, neki vizuali možda, neke smiješne slike možeš objaviti, što je isto važno da ono se znaš narugati na svoj račun. Mislim, ljudi će shvatiti da nije sve savršeno kao na društvenim mrežama, da si ti ipak osoba koja i griješi, tako da cijela ta slika o sportaše je važna. Sad, u kojem smjeru ćeš ti to pokušati napraviti, to je na tebi i na javnosti, naravno. Jer među prvim lekcijama na Branding Akademiji je ono, zapravo što je osobni brand, kako je Jeff Bezos rekao, osobni brand je ono što ljudi pričaju tebi kada ti nisi u sobi. Znači, ti pokušaš preko društvenih mreža napraviti neki svoj osobni brand, pokušaš napraviti sliku prema javnosti, prema novinarima, a onda nakon toga zapravo su javnost je ta koja priča o tebi dok ti nisi u sobi. I mediji su oni koji pričaju o tebi dok ti nisi kao u sobi. Ti možeš na medije možda nekako utjecati i na javnost možeš utjecati, ali na kraju je njihov izbor da li će oni tebe pratiti, voliti, mrziti,
gotivit, šta god. Sad tak gledano, da li preporučaš onda da se sportaši i sami dodatno brendiraju kroz fotografije, kroz video? Mislim, pretpostavljam ovo kako si opisao da je tako, van ove medijske pokrivenosti, znači da li da rade dodatno, da li vlastite videe, selfije i ostalo, da pokažu ovaj dio koji medijima relativno i nije toliko interesantan van utakmice, pa na koji način onda da to taj dio naprave? Pa svakako, znači, ko što sam rekao, društvene mreže vole slike, videe, vizualne sve stvari, i ako ti želiš raditi osobni brend kao sportaš, naravno da ti ne možeš staviti od 100 slika na društvenim mrežama ili videa da budu sve sa terena. Treba biti i izvan terena i možda sa fotoshootinga, sa, ne znam, izlaska, ako si bilo na nekoj večeri, sa prijateljima. Znači, zapravo, što ti radiš taj dan, ti zapravo ne trebaš raditi kontent za društvene mreže, nego dokumentirati kontent za društvene mreže. Znači, ako ti ideš na fotoshooting sa ekipom, što obično rade većina ekipa vrhunskih, a i kod nas neke, ako ideš na fotoshooting sa ekipom, ti dokumentiraš to. Znači, ti dokumentiraš recimo tijekom dana da si bio na fotoshootingu, a onda još objaviš 2-3 slike od recimo tebe, ako si ti bio zadužen za to slikanje, objaviš još 2-3 slike ono profesionalnog fotografa. Tako da se sve to nekako izmiješava. Znači, ono što ti radiš, ako želiš se predstaviti, recimo, često ljudi sad kad dobe dijete, onda dogovore profesionalno slikanje i snimanje sa djetetom. I to je neki veliki dio tvog života i hoćeš da to bude na nekoj visokoj razini, i to je super, ja to razumijem i to je super. Tako je i u sportu. Ako želiš pripremiti neke vizualne za cijelu sezonu, dogovoriš snimatelja ili fotografa i napraviš, ne znam, 100 slika koji će tebe prikazati u dobrim, lošim situacijama, ne možda nekoj akciji, ne znam, prođeš po gradu pa dogovore sa tobom ili sa bilo kojim drugim fotografom da te spontano nekako slikaju, ili sa obitelji da ti imaš, jer važno je da i te fotografije budu kvalitetne, da nisu slikane sa kalkulatorom, nego da liče na nešto. Većina naših mobitela u današnje vreme su dobri, ali naravno ne mogu ja isto slikati ili snimati kao i neki profesionalac. I svi teže tome da im društvene mreže izgledaju što savršenije u smislu kvalitete slika i videa. Možda nešto se tiče savršenstva izmišljeno, da, realnost, ali da opet izgleda dobro, a s druge strane, ovo što spominješ svakako, da, sportašima, fanovi, jako vole vidjeti izgled cijelog dana, ono što je inače skriveno, i tu je super onda da pokažu taj dio prema vani, što u stvari fanovi žele vidjeti dodatno, osim same utakmice, da li čega, da li možda dio treninga, što si rekao, čak ono što nije toliko uobičajeno među ostalim ljudima, doručak, šta ti jedeš za doručak, koja ti je recimo neka rutina ujutro ili tak, tako da to je sve interesantno i dobro je da tako velim dokumentirati vizualno. Da, zna se na kojim mjestima se objavljuju te, ajmo reći, spontane stvari, selfie, usput, ne znam, hodaš pa ideš na trening pa postaviš neku anketu. To znači ide na storijima i tako nekim stvarima, znači zna se na koje mjesta se stavljaju te stvari, a na koje slike koje će ostati možda trajno na tvom profilu, znači neke bolje, potrudiš se malo više da ipak to liči na nešto. Tako da, recimo, tu neku dnevnu rutinu slikaš cijeli dan, znači što si jeo i to sve ide na story, a na kraju dana, ne znam, ukneš pečat na sve to i slikaš ono atmosferu, sliku iz slačionice, na primjer, i kažeš danas je bio težak dan, pobjedili smo utakmicu, i nakon nekako sumiraš to sve što si objavljivo tijekom dana, da ljudi ono znaju, aha. Što ti je pomoglo sve kroz cijeli dan da ste na kraju uspjeli pobijediti. Da, znači to je neki cilj, da ti zapravo dokumentiraš, a ne kreiraš, kako biste rekla. Da izmišljaš nešto što nije, nego tebi je dovoljno kao sportašu da dokumentiraš stvarno taj svoj normalan život. I svakako ovo što spominješ, da li da se želi dati neki
dojam, da li bad guy ili familijski ili tako, pretpostavljam da je do toga samo da se i opet dokumentira tvoja vlastita osobnost kakav jesi i normalna u životu. Znači i kroz te sve objave, fotografije, videa, da se ta osobnost pruža kroz cijeli kupan taj tog dana od ustajanja pa čak kasnije nakon utakmice, kako će već izgledati. Da, znači, važno je odrediti za početak svoj cilj, znači, u kojem smjeru, koji ti je cilj od osobnog brendiranja, da li je to da budeš što poznatiji ili da budeš što realniji, odnosno prirodniji, on nije teško napraviti neke umjetne, neki o sebi neki dojam. Mislim, nije teško. Teško je, ali može se napraviti, ali mislim da to na kraju se prepoznaje i na kraju ako ti, ono, ljudi prepoznaju emociju na kraju krajeva, što danas sam spomenuo emociju 100 puta, ali ljudi prepoznaju emociju na kraju dana i vide da li si to zapravo ti ili nisi. Da, da, svakako. I ovo sad spominješ koliko je stvari važno u životu sportaša i društvene mreže i predstavljanje kroz osobni brend prema drugima i super mi je kako si opisao da je tvoj kolega Petar došao do tebe kad je shvatio da ako nema negdje na društvenoj mreži dovoljno pratitelja, koliko će to utjecati na njegovu sportsku karijeru, što bi trebalo biti nevezano, ali očigledno je vezano u današnje vrijeme. Da li sportaš stvarno može uspjeti danas bez nekog osobnog brenda i bez pojavljivanja na društvenim mrežama? Da li može ostati privatna osoba bez da, velim tako, se javno pojavljuje negdje? Da, ako bi rekao da ne može uspjeti bez toga, znači naravno da može. Ti primarno ovisiš o svojim rezultatima, ne možeš ti igrati katastrofu da te kupi Real Madrid. Ali ako si ti na nekom rubu, znači ako se važe između tebe i još nekoga, ako želiš da te recimo neki predsjednik nekog kluba ili ti menadžer ili neko ko donosi odluke ili trener vidi što prije ili što bolje svjetlu, onda ti je to odlična stvar. Ne? Kad trener recimo sad dobije CV-eve od 10 igrača, recimo u odbojci primjer, tako funkcionira, ti klub traži nekog poziciju, ne znam, tehničara, dizača i sad menadžeri pošalju, ne znam, 10 CV-eva od 10 različitih tehničara. I sad trener ide gledat koga bi mogao uzeti, gleda prvog, ovog ne znam ko je, aha, igra u dobrom klubu, ali ne znam, nisam baš čuo za njega. Drugog, isto nisam baš čuo za njega, igra je stvarno u dobrom klubu, a ono, ne znam, Barceloni, ali ono. I onda dođe do trećeg, vidi da je ko Cristiano Ronaldo stalo mu iskače na društvenim mrežama, stalo neko spominje o njemu u pozitivnom smislu, aha, mogli bi uzeti njega, on je vjerojatno dobar. Da li je, naravno da se to još provjeri 100 puta i statistike i gledaju se utakmice i to sve, ali ti mu zapriješ za oko, mislim, na prvu, a i na drugu, ono, ti si njemu već u radaru odmah, znači prije nego što je uopće počeo odlučivati da treba uopće tehničara dovesti. Ti si njemu već zapao za oko. Jer ako tebi sa svih strana govore Fran je dobar u odbojci i kad ja se ponudim klubu, ej, mogu doći kod vas u klub, trener će reći, aha, da, neko mi je rekao da si ti dobar u odbojci, mogao bi ga uzeti kao. Tako da, ako ne, naravno da ako si jako dobar, priča se samo od sebe, se priča smori od tebi. Znači, na osobni brend možeš utjecati ti, može raditi recimo agencija, može i javnost, znači možeš ti pustiti da javnost kreira o tebi priče, ali to je možda, može biti dobro, a može biti i može krenuti u krivom smjeru. Bolje da ti nekako kontroliraš što se točno priča o tebi, jer ako ti ne kontroliraš, izaći će jedna bomba o tebi da si ti, ne znam, bio vani u izlasku i popio 10 piva, neko te snimio, ali ako je prije toga i poslije toga 10 priča izašlo... A nije se vidjelo da su na primjer bile bez alkohola pile? Da, na primjer, ili tu. Što može biti da je slučaj, ali mediji samo zanima ti, pive su bile. Sliku gdje si ti pio bez alkohola pive, ti možeš dokazati to. A i druga stvar je, ako je prije toga bilo 10 priča pozitivno tebi i poslije toga 10 priča pozitivno, ljudi će zaboraviti na tu jednu negativnu. Ali ako je ta jedna negativna samo u fokusu, onda će se stvoriti neka negativnija slika o tebi.
Tako da, znači, može igrač uspjeti bez osnovnog ulaganja u osobni brand, naravno da može, da plaće, ali to mu može pomoć u nekim segmentima, u nekom prepoznavanju, unaprijed za neko pozicioniranje na tržištu, kotiranje među sponzorima, sponzorskim ugovorima, u javnosti na kraju krajeva. I to je to. Znači, može se uspjeti, ali... Da, može, u svakom slučaju isto može... Isto kao što možeš uspjeti bez nutricionista, možeš uspjeti bez mentalnog trenera, ali ti ovo može pomoći da ti napraviš još jedan neki level više u svojoj karijeri. Da, da, samo dodatna pomoć može biti od moći, ne može. I normalno, moraš biti dobar u onome što radiš u svakom slučaju. Samo... Sami brand ništa ne znači ako nema zaleđa iza toga. A ono što mi je interesantno što si rekao je da takva prepoznatljivost i kod klubova koji recimo traže igrače, da onda ima utjecaja dodatno. Čuju za tebe, negdje im se stalno pojavljuje. Znači ovo je dobar dio, ne čak toliko prema fanovima, nego i da se klubovima pojavljuješ kad oni zatrebaju nekoga u tvojem smjeru da odnosi recimo tako na vrhu liste. Pa da, znači ima jedna priča sad isto sa Branding Akademije kad je držao Damjan Rudež, ovaj NBA, bivši NBA igrač, i on je počeo raditi bio sa jednim tipom koji mu je pomagao oko tih društvenih mreža i toga svega. I znači doslovno ono možeš targetirati. Ako Damjan je htio, ne znam, ići igrati u Poljsku, sad se više ne sjećam koji je točno klub, on je igrao u Španjolskoj u tom trenutku i htio je potpisati u Rusiju, jer tamo su veliki ugovori. Ti točno preko društvenih mreža možeš targetirati direktorov ured da se vrte tvoje slike ili videi ili ne znam, neke dobre stvari o tebi. Točno možeš preko društvenih mreža targetirati to područje. I onda ti stvaraš već sliku o sebi u očima tog direktora ili predsjednika, i onda kad tvoj menadžer pošalje ponudu, Damjan Rudež ili Fran Petrinić želi doći u tvoj klub, on će reći, da, pa stvarno sigurno je dobar, zato što već ga mjesec dana viđam da igra dobro u Španjolskoj, vrte se njihovi znanje sutevi njegovi, stavno. Svi pričaju o njemu, kao moram ga dovesti. Tako da se može izmanipulirati, doslovno, ono, tak je on ispričao da tako to funkcionira. Naravno, rekao je da su i njegovi suigrači u klubu kad je on počeo aktivnije voditi društvene mreže i tako, ajmo reći, se gurat u nekom medijskom prostoru, da nisu bili zadovoljni jer su onda oni bili u drugom planu. Iako su podjednako igrali, ono, imali su svako po 15 poena, svi njih, ti stranci koji su igrali u tom klubu, ali on bio malo izignuti od njih jer je, ne znam, taj njegov čovjek koji mu radi društvene mreže napravio taj video da izgleda kao da je napravio 50 poena, a ne 15. Oko njega se vrtila cijela utakmica, nema veze što je on možda doprinio 10-15%, ali izgledalo kao da samo on igra. Tako da se ono, neko društvenih mreža može dosta utjecati na neku percepciju ljudi, decision makera u nekim klubovima i savezima i sponzorima, ako se to zna odraditi. Vezano uz to, a da li kao agencija onda radite i takve usluge i koje sve usluge pružate sportašima? Pa, generalno vodimo društvene mreže, surađujemo sa medijima u ime klijenata, znači šaljemo objave za medije kada recimo imaju neki dobar rezultat ili kad neka dobra priča, ne znam, ako su bili negdje na moru ili tako, da se cijelo vrijeme oni pojavljuju u javnosti. Vodimo društvene mreže, dogovaramo neke gostovanja na emisijama, podcastima i takve neke stvari. Dogovaramo sponzore, odnosno kontaktiramo sponzore. To su neke usluge. To je u osnovi princip već koliko čujem, barem nisam siguran koliko je potrebno sve, ali ključ u ruke. Znači oni kad dođu u Upgrade Sports agenciju, dalje ne moraju brinuti. Vi dalje brinite, čak koliko, što se rekao, intervjua nekih u podcastu je ostalo, gdje se može onda dalje promovirati samo osoba. Da, osoba. Ali kako još to osobno brendiranje nije toliko popularno, a i sportaši nisu toliko poznati s tim, onda mi dođu sportaši i kažu,
a ja bi samo da mi vodiš Instagram, na primjer. Uviš, jer oni misle da je sve fokusirano na jednoj platformi, a zapravo ja pokušavam objasniti da je to zapravo cijeli proces, cjelokupna neka strategija oko toga, znači moraš i medije i sve. Znači, sportaši mi često dođu, ja bih htio sponzora, a majstore htio bi i ja. Mislim, u smislu, moramo prvo napraviti neki posao da sponzori vide da si ti kvalitetan promotor tog, potencijalno tog brenda, a onda tek im pristupat. Tako da, ono, ko shvati da je to neki proces, da to treba vremena, taj će profitirat na kraju, a neko ko misli da treba da mjesec dana se sve to može baviti, neće dobro završiti. To je isto kao i u sportu, ti sa 15 godina krećeš igrat recimo odbojku u kadetima i ti se nadaš da kroz proces ćeš doći, znači steći ćeš neko znanje u odbojci, naučit ćeš dobro pucat, doći ćeš u seniorsku ekipu, pa ćeš ići u van, pa ćeš doći u najbolji klub. Znači, to je neki proces od 10 godina. A zašto onda misliš da možeš mjesec dana izraditi osobni brend? To se gradi, ono, duži period. To se i tih 10 godina već trebalo graditi. Da, da. Često mi sportaši ili njihovi roditelji pitaju, ono, je li pre rano za krenuli graditi osobni brend? Ja sam uvijek kažem, nikad nije pre rano, iako nemaju rezultate možda i to sve, nikad nije pre rano, jer kad ti dobiš neki rezultat, a izgradio se već neki osobni brend, u smislu da imaš neku malu zajednicu, da li je to 100 ljudi na društvenim mrežama, ili 500, ili 1000, ili milion, nije bitno. Ali ćeš ti, kad osvojiš taj rezultat će jače odjeknut, jer ćeš već imati neku izgrađenu zajednicu. A ti ako si osvoji neki rezultat, a imaš 100 ljudi na Instagramu, ili na društvenim mrežama, sad govorim na društvene mreže, ali u medijima, vidit će samo ti 100 ljudi, a neće vidjeti tisući koji si mogu možda potencijalno skupiti u posljednje 3 godine dok si usput, dok si trenirao, skupio si 1000 ljudi i vidit će 1000 ljudi. Ili ako si već radio neki odnos sa medijima, nećete objaviti samo Varaždinski list, nego ćete objaviti sportske novosti. Jer si ti, ono, si isprofilirao, kontaktirao si ih, oni znaju već za tebe, znaju da si ti možda prije u kadetima bio jako dobar. Tako da nikad nije prerano početi graditi osobni brend. Naravno, tu dolazi i neke ono škaklja pitanja da li je to ono, za maloljetnu osobu dobro da se ističe na društvenim mrežama, ali danas djeca su od 5. godine na društvenim mrežama, ne znam, 10. Svi u osnovnim školama zalijepljeni su za te mobitele, tako da bolje je da onda grade neku pozitivnu sportsku priču, ako već hoće u tom smjeru, nego da objavljaju na TikToku kako, ne znam, leže na cesti i bježe od auta u zadnji trenutak, neki challenge će se vrati. Bolje da je neka priča u kontroli, naravno, sa roditeljima, da ti pričaš neku svoju sportsku priču. Ima jedan primjer jednog slovenskog odbojkaša, on je krenula sa 16 godina graditi, i sad je sa 20 godina jedan od najboljih igrača u italijanskoj ligi, ali znači on je zasjenio sve svoje kolege koji su puno bolji od njega. On je zasjenio sa 17 godina, je bio najpoznatiji odbojkaš u Sloveniji, jer je on gradio to početka, ljudi su vidjeli njegov proces od kadeta, gdje je bio najbolji, pa onda u juniorima, gdje je bio najbolji, pa u seniorima. Ja sam se borio s njim za najboljeg top skorera lige. Onda je osvojio državno prvenstvo i onda otišao u Italiju. Znači, a da je bilo samo da su ljudi čuli za njega kad je otišao u Italiju ili samo kad je osvojio državno prvenstvo, rekli bi, ovo ima sreća, a nije ništa posebno. Namučio se da dođe do toga i već dugo radi na tome, iako je najbolji, nije stao radit i ljudi će vidjeti to, prepoznat će to i cijenit će ga. To je zato je u stvari dobro da ljudi vide cijeli taj proces ovako gledano kroz godine, ali možda i kroz dan, ono što smo već pričali. No, isto tako mi je sad zanimljivo što spomenuo za roditelje. Da li bi preporučio roditeljima da počnu ulagati u svoju djecu koji ide u tom sportskom smjeru prema profesionalnom sportu, da počnu graditi osobni brend, jer što je realno, maloljetni počinju sa sportskom karijerom u današnje vrijeme, ti si više u tome, ali pretpostavljam, kao što si rekao, 15-16 godina,
već onda se vidi da li će ići u profesionalizam neka osoba ili neće, i s te strane onda ipak odgovornost je na roditelju, da li da na društvenim mrežama ili preko medija da je predstavi ostatku javnosti, koliko god jesu maloljetniku. Na kraju, vi sportaši jeste javne osobe. Znači, svi vas gledaju, i to, velim, čak i ispod 18 godina kad jesu, normalno je da ljudi počnu snimati, da li utakmice, da li okolo, gdje mogu naći, tražiti autograme i ostalo. Tako da, koliko bi preporučio roditeljima da ulažu u taj osobni brend mladog sportaša? Pa ja bih preporučio, ako su svjesni da je njihov sin ili čer talentiran, da bi mogli ići u tom smjeru, da voli sport i da bi jedno dana mogli biti profesionalni sportaš, preporučio bi im naravno. Baš zbog toga sam ja, recimo, najaktivniji na LinkedInu u promociji Upgrade-a. Ne promoviram ga toliko ni na Instagramu ni na Facebooku, koliko na LinkedInu. Zašto? Zato što su tamo roditelji sportaša, prijatelji sportaša, klubovi, savezi, ljudi iz saveza koji će prepoznati da njima to treba. Znači, na Instagramu sportaš će možda prepoznati da mu to treba, ali prije će mu reći neki friend koji zna šta je osobni brand i u poslovnom svijetu i da njemu to treba. Tako da, evo, na Branding Akademiji, ona jučer baš se javila da priča i pita neka pitanja, jedna žena koja ima sina rukometaša u juniorskoj reprezentaciji, i ona se prijavila na Branding Akademiju, ne sin, ona se prijavila da sluša predavanja da bi ona mogla pomoći sinu oko osobnog brendiranja. Znači, roditelji moraju biti svjesni, mislim, pokušavam objasniti roditeljima da pomognu svoje djeci ako idu u tom smjeru i da prepoznaju da je to za njih možda dobro. Onda dalje, naravno, će ili sin to nastaviti ili će uzeti neku agenciju ili frenda koji će mu pomoći, ali roditelj će potaknuti dijete i objasniti mu zašto bi mu to moglo biti dobro. Jer dijete vidi, ono, moram naučiti skok šut, moram naučiti brani dobro, što se slažem. Znači, on treba prvotno biti dobar na terenu, a kasnije onda su sve ove stvari, kao što smo pričali, na to ti može pomoći u karijeri, ali prvo ti trebaš biti dobar na terenu. Da, i sad, kao što se cijelo vrijeme sad razgovaramo, već u same te sportske skillove dosta je potrebno raditi i na marketinškim i biznis skillovima općenito, za dobivanje sponzora i općenito predstavljanje javnosti. Ovo bi se samo vratio, rekao si da imaš dodatno još kolege koje radite zajedno, znači nije samo vezano uz marketing, nego još dodatno nutricionizam, koje sve još dodatne te usluge, osim ovog osobnog brendiranja, nudite sportašu koji dođe kod vas u agenciju? Pa to su, znači, nutricionizam, kondicijska priprema, fizioterapija i mentalni trening, mentalna priprema. Mislim da su to neke četiri stvari koje mogu pomoći sportašu, koje bi meni pomogle u karijeri, koje su mi pomogle i koje pomažu drugim sportašima inače u karijeri. Tako da sportaš kad dođe kod mene, recimo na neki sastanak, obično uglavnom se traže brendiranje sportaša, to je neka nova stvar i ja to najviše guram, jer to je core business. Znači, to ja radim. A ovo ostalo, znači, sve te stvari ja partnerski dogovaram sa njima, odnosno, ako meni sportaš kaže trebam nutricionista, ja ga spojim sa Dorom Ivić. Ako mi kažem da treba fizioterapeuta jer ima neku ozljedu, dogovorim Tomislava Davovića. Znači, ja sam kupio neku ekipu koju sam tijekom karijere upoznao, koji su meni pomogli, koji mislim da su stručni i kompetentni da nekom drugom sportašu pomogu karijeri. Tu su i su vrhunski u svom poslu i u smislu, ono, bili su i na olimpijskim igrama sa sportašima i radili sa reprezentativcima u raznim sportovima. Htio sam proširiti neku uslugu, znači, uz brendiranje sportaša, da mu ja mogu ponuditi još nešto. Znači, neki dodatan još benefit stvar. Da, to je jasno. Znači, ako u nekom trenutku nema taj dio koji mu je svakako potreban za uspješan razvoj karijere,
da možete u Upgrade Sport agenciji pomoći i na taj način, ili možda nije zadovoljno u klubu kako ima riješeno neke stvari. Znači i taj dio je tu. I ono što spominješ, to je spomenuo se već više puta, edukacija, branding akademija, šta je to? Znači, nakon 3-4 mjeseca, pola godine smo shvatili da bio sam sa 50 sportaša na sastanku i svi su pitali o čemu se tu radi, šta to sve predstavlja. I zapravo sve što sam ja pričao njima na kavi, što se radi, kako se to radi, shvatio sam da ima puno interesa i da to pretočimo u neku edukaciju. Znači, da unutar te edukacije koja traje 3 mjeseca, 12 predavanja, oni saznaju sve informacije kako bi oni sami sportaši, znači, ali i njihovi roditelji očito, mogli vidjeti, odnosno mogli sami graditi svoj osobni brand. Na kraju će možda vidjeti da nemaju vremena za to pa će uzeti nekog brenda ili agenciju da mu pomogne oko toga, ili će na kraju teče na shvatiti da im je to zanimljivo i da će oni sami pokušati na tome raditi. Tako da unutar tih 3 mjeseca, 12 predavanja, imamo 5 predavača koji svako je iz nekog područja. Znači, tu su teme kao što su osnove osobnog brendiranja, pa kako sebe uopće brendirati, društvene mreže, odnosi s medijima, kako poslati objavu za medije, znači kako točno napisati, kako naći popis novinara, kako ih kontaktirati, šta im napisati, onda sponzorstva, kako napisati sponzorski mail, što ponuditi za uzvrat, kako napraviti pitch deck i tako neke stvari. Onda trening javnog nastupa, odnosno pripreme za intervjue, to radi isto kolegica koja inače drži trening javnog nastupa za firme i općenito. I onda još imamo dvoje sportaša koji svojim iskustvom govore kako je njima pomoglo osobno brendiranje u karijeri. To su Damjan Rudež i Paola Borović, naša atletičarka s kopu dalje. I ja sam uglavnom za ove stvari, društvene mreže, monetizacija, osnove brendiranja, uvodno predavanje, to ja držim. Tako da u 12 predavanja kroz 3 mjeseca, znači svaki tjedan jedno predavanje, pokušavamo objasniti sve to i onda da oni sami mogu dalje nastaviti raditi. Sad jučer je baš krenula druga generacija polaznika, sa prvom generacijom je bilo baš jako dobrih feedbackova. Sa pola njih se i dan danas čujem, ako im treba neka pomoć mi se jave, ili ako ja trebam nešto njih uvezano za njihov sport ili spojiti me s nekim, ja se isto njima javim, javljaju mi da li je dobro prošla utakmica, ali nije dobro prošla utakmica, tako da stvorili smo nekako, ajmo reći, tu neku grupicu sportaša koji se međusobno znaju, podupiru i zanima ih taj neki aspekt sporta, ajmo reći. Da, ovo zvuči super, ta 3 mjeseca uopće da se uspiju osnove neke naučiti i, što bi rekao, vjerojatno dosta njih i uopće da se dotaknu nekih stvari za koje nisu znali da bi možda trebali raditi. Tako da, super zvuči kao cjelokupno ta akademija. Pa da, znači prije sam ja to trošio vrijeme, objašnjavajući im kad sam se nalazio s njima na kavi, ovako se ljudi mogu prijaviti, sportaši, i čut to u roku 3 mjeseca, zamjerno sam stavio 3 mjeseca, da nakon svakog predavanja, odnosno skoro svakog, imaju neki zadatak da oni odmah teorijsko znanje pokušaju primijeniti, napišu odmah objavu za medije, odmah objave nešto na društvenim mrežama što smo radili. Tako da, recimo ovaj jedan dečko, gimnastičar, je naša 3 sponzora, dogovorio 3 sponzorske suradnje u tjednu nakon što smo imali riječ o sponzorcima. Znači, ko želi, može naučiti i može primijeniti to. Da li će njemu to biti dovoljno ili neće, ili da li će mu se dati ili neće, to je njegova stvar u tom trenutku, ali mislim da za neku za taj novac dobiju dosta znanja da oni mogu sami to se napraviti. A i na kraju krajeva zaraditi i duplo, troduplo i petero duplo više u konačnici direktno ili indirektno od tog tečaja, odnosno edukacije. Vrijednost odmah da je vidljiva i odlično je ovo
ako ne probaš sam napraviti, ako nešto ne napraviš, zaboravit ćeš, nisi ništa naučio, znači samo teorija nema smisla, super je da je onda svaki tjedan zadatak gdje stvarno moraš primijeniti naučeno i na taj način ponoviti. Ovo stvarno zvuči super, ne samo za sportaše, možda bi se čak ja trebao prijaviti. Ovo. Neke stvari su mi interesantne koje bi trebalo ono, možda da dopunim. Razgovarali smo puno toga, da li ima još nešto čega se nismo možda dotakli, što bih htio da još porazgovaramo? Pa sve smo, mislim, prošli vezano za brendiranje, htio bi ti zahvaliti što si me pozvao ovdje i sviđa mi se kako radiš općenito i sa fotografiranjem i sa aktivnosti na društvenim mrežama i to sve, tako da ono, svaka čast na tome, a i hvala ti na pozivu u podcast, bila mi je drago. Hvala tebi, Fran, na odazivu i čestitam još jednom na prvoj godišnjici agencije. Želim da je čim uspješnija i da čim više sportaša obavijestite i da uspijete na taj način izbrendirati i pokrenuti taj trend i u Hrvatskoj što, kao što je vani, to jest na području Balkana. Kao što si rekao da je dosta razvijenije vani, a kod nas što mnogi kao prihvaćaju da smo kao sportska nacija i svi u svijetu znaju, a tu sportaši su tu većinom u Hrvatskoj, da se taj dio i tu malo bolje razvije. Hvala ti još jednom. Hvala tebi i vidimo se. Pozdrav. Hvala, pozdrav, bok.